uključili se u timove. U manje od 23 sata od prve dojave o nestanku zrakoplova aktiviran je sustav u skladu sa procedurama i sve sastavnice u najkraćem mogućem vremenskom periodu uključile su se po propisanoj proceduri u traganje za zrakoplovom. Nažalost, uslijed izrazito teških i loših meteo uvjeta koji su otežavali proces traganja, jučer je bilo vrlo teško pronaći nestali zrakoplov, ali evo danas, kako uz tehnička pomagala putem dronova, ali i kvalitetnu organizaciju pretražnih timova, pronađen je zrakoplov. Nakon pronalaska Županijsko državno odvjetništvo provodi svoj proces provedbe istražnih radnji. Ono što mogu izraziti, prije svega želju da ovakvi događaj imamo što manje, osobito što ulazimo ovako u turističku sezonu. Znamo da će biti ovaj prostor sredi zimnji brojem posjetitelja. Slušajmo uputstva i civilne zaštite i svih ostalih nadležnih koji su unutar sustava, prije svega kako bi se izbjegle ovakve ili moguće slične nesreće. Okay, hvala.